Ajde, imamo maske. Pa može, bilo bi dobro da stavite maske i da ste jedan i pol. Da svim ženama u lijepoj našoj čestitam Međunarodni dan žena, naš dan, neka nam je sretan. Kao predsjednica sekcije žena Saveza samostalnih sindikata, u svakodnevnom sam u kontaktu sa ženama iz udruženih sindikata od trgovine, turizma, graditeljstva, zdravstva i došli smo do saznanja, kao što i svi znaju, da je puno žena uznemiravano, zlostavljeno i diskriminirano na radnom mjestu. Što od strane nadređenih, isto tako i od strane kolega i klijenata. Sve to potvrđuje i sama činjenica kako su upravo žene u čak 66,7% slučajeva žrtve diskriminacije temeljem spola. Odgovornost je vlade da učini sve da bi se zaštitili radnici i radnice od nasilja i uznemiravanja. A konvencija Međunarodne organizacije rada 190 upravo služi u tom smislu da bi se spriječili različiti oblici diskriminacije na radnom mjestu, rodnih stereotipa, rodne nejednakosti na radu, jer one su temelj koji vode nasilju i uznemiravanju na radnom mjestu.